Dakle, gospodin Vlado, vi ste diplomirali koje godine na Šumarskom fakultetu? 64. 64. godine. Jer sam 79. bili izbačen sa fakulteta. Aha. A vratio sam se 64. sam diplomirali. Diplomirali. Gdje ste sve radili u struci? Kao... Hoćete zapamtiti? Pamtim. Šumarija Bihać. Uh-huh. Sekcija za gradnju šumskih pruga Kutina. Uh-huh. Šumsko gospodarstvo Nova Gradiška. Dobro. Čekajte. Šumarija. Jesam rekao Bihać. Je, tako je, tako. Hvala, nisam zaboravio. Gdje ste završili ovoga? Gdje ste ovoga završila sam u šumarskoj struci. Aha. U institutu za drvo. U institutu za drvo. Dajte mi recite, otkuda je uopće počela i otkuda je bila inspiracija za upisati baš šumarstvo? Ja sam se rodio, otac mi je bio Zagrepčan, našao se u Vinkovcima, ja sam se rodio u Vinkovcima. Uh-huh. I prijateljeva ovdje sa šumarima iz Brodske imovne općine. Uh-huh. Tamo su bile dve direkcije šuma. Aha. Brodska imovna općina i državne šume. Aha. Tako da je bilo jako puno šumara. A posebni mu je prijatelj, veliki prijatelj, s kojima je držao dobre prijateljske odnose, je bio Ivo Smilaj. Dakle, to je Slavonac koji je zaljubljen od malih noga bio u slavonsku šumu, pa je zato i krenulo sa šumarstvom. Sa prijateljevao sa šumarima, pa sam i ja tako. Prihvatio šumarsku struku. Vi ste i član HSS-a, je li tako? Hrvatske seljačke stranke. Od pamtivijeka. Od pamtivijeka. Dakle, onda vi ste jedan od najstarijih članova, jeste i dan danas član HSS-a. Ja sam danas najstariji član HSS-a. Bravo. Eto. Jer šumari u vreme Jugoslavije i prije su bili svi nakloni HSS-u. Aha. Preživjeli ste i križni put? Preživio sam i križni put. Od Blajburga do Vršca. U Vršcu sam bio pušten. Bila je ova amnestija, generalna amnestija je bila za domobrane. U vaterpolu sam bio vrlo aktivan. Bio sam i glavni tajnik Vaterpolo saveza Hrvatske. Dakle, cijeli život i u sportu u vaterpolu. Da. Ćemo isto biti mladi, pa ćemo mi da budemo tako mladi isto vjerojatno dolazi. Direktor, oni su na perspektiva. Jedan od najvjernijih četvrtkaša. Neobično sam sretan i zadovoljan što nas je
ovoliko šumara skupilo na mome oproštaju. Nema oproštaja. Ima proslava. Na proslavi. Svakom pojedincu. U šumarskoj struci. U prvoj rečenici ću reći da sam proživio nezaboravne dane. Praktički sam preko 60 godina bio aktivan u šumarskoj struci. Da. Posredno i neposredno. Proveo sam predivne dane, makar su bila politički burna vremena, jer šumarska struka je znala prevazići sve one teške trenutke, znala je reagirati na te trenutke, znala se ponašati prema tim trenucima.